poštovani gosti, dragi panelisti, dame i gospodo, prijatelji, ja ću naravno poseban pozdrav uputiti na našoj novo izabranoj predstavnici, gospođi Kolindi Grabar-Kitarović. Dobrodošli. Dolasku na konferenciju Hrvatska i Europska unija, razvojna politika 2015-2020. Naslov konferencije određuje njezin sadržaj. To je Hrvatska i Europska unija i kako ostvariti ekonomski oporavak i razvoj u razdoblju pred nama. To je središnja tema rasprave na današnjem skupu. Konferencija je ujedno i bitna stanica na putu prema izradi cjelovitog programa ekonomskog oporavka i rasta na kojem HDZ sustavno radi, i to zajednički sa radnim timom stručnjaka sa IFO instituta iz Minu. Stoga, dame i gospodo, i ja, i posebna mi je čast i zadovoljstvo, pozdravljam i prvog čovjeka tog instituta, profesora doktora Hans-Vernera Zina, današnjeg počasnog i uvodnog govornika na skupu. Dopustite mi također da ja pozdravim gospodina Mikloša Zrindu, dakle čovjeka koji je od 1998. do 2006. bio premijer, dakle Slovačke. Možemo ga s pravom nazvati reformatorom, veliki reformatorom, a uz njega sjedi gospodin Ivan Mikloš, njegov ministar financija i gospodarstva i zamjenik premijera. Prema tome, molim za njega pozdraviti, on, taj dvojac je doista istinski. I doista smo bili motivirani da ih pozovemo, oni su naši prijatelji, imaju iskustvo, imaju ono iskustvo koje mi tek trebamo steći. Tako da njihova pomoć nam je doista, doista dragocjena. I također pozdravljam gospodina Klausa Petra Vilša, on je naš istinski. On je član Bundestaga, član odbora za gospodarstvo i doista skrbi se o Hrvatskoj skoro i bolje nego od nas. Hvala lijepa što ste došli. Dakle, dvije su teme. Jedno je pogled na hrvatsku ekonomsku stvarnost, a još više i budućnost. A drugo je Europska unija i kako dalje na ovom novom raspravu. Konferencija je prava prilika da se u okviru svih panela i rasprava, prijedloga i razmišljanja ostvari i dodatna provjera osnovnih teza programa na kojem radimo. Programa koji će ponuditi rješenja, ali i načine ostvarenja kako bi Hrvatska, a temeljem dosadašnjih poteza da sadašnje vlade, prestala biti zemlja slučaj. Hrvatska nije osuđena na iseljavanje i siromaštvo, već upravo suprotno. Imamo previše potencijala ljudskih u domovini i na svim kontinentima, ali i prirodnih, da bismo bili na samom gospodarskom dnu Europske unije. Nažalost, objava Europske komisije, izrečena prošlog četvrtka u Briselu, tu bolnu istinu i stanje jasno potvrđuje. Komisija konstatira da makroekonomska neuravnoteženost prisutna u Hrvatskoj na nizu područja zahtjeva odlučnu akciju, ali i specifičan monitoring. Već u svibnju ove godine komisija će definitivno ocijeniti da li se nacionalni program reformi uspješno provodi ili ne. Ako ne, tada Hrvatska ulazi u proceduru i režim pojačane kontrole i nadzora koji bi se u toj formi po prvi put primijenio na jednu državu članicu. Državu članicu s najnižom očekivanom stopom gospodarskog rasta u toj istoj Europskoj uniji. Najavljenih 0,2% za ovu godinu i možda 1% u narednoj godini. Stoga, naš program postaje jedina alternativa krizi i depresiji i jedina platforma za suradnju s Europskom komisijom na stabilizaciji hrvatske ekonomije, ali i domaćim i međunarodnim privatnim sektorom. Naš program pružit će odgovore i naznačiti instrumente i politike
kako da se Hrvatska pomogne, kako da Hrvatska pomogne poduzetnicima u svim njihovim djelatnostima, od OPG-a i poljoprivrede do tradicionalne i nove industrijske strukture te turizma i drugih sektora usluga. Program će biti vezan i naslonjen na ključne europske razvojne ciljeve do 2020. godine. Pametni i održivi rast, te reindustrializacija i nova radna mjesta bazirana na znanju i inovacijama. Ali moramo znati očuvati one proizvodne sektore i tvrtke koji su eto preživjeli čak 6 godina krize. Ako su to preživjeli, jasno je da imaju potencijal. Naravno, više pozornosti bit će usmjereno i do danas neiskorištenim hrvatskim potencijalima. Geostrateškom položaju Hrvatske kao novih vrata Europske unije, a kroz njega razvoj logistike, intermodalnog prometa i drugih usluga. Upravljanje vodama u funkciji irigacije, ali i zaštite od poplava, te istovremeno neophodna potpora novoj i vrijednoj poljoprivrednoj proizvodnji. Hrvatska mora od uvoznika postati izvoznik hrane. Zato imamo znanje, partnere i prostor. I naravno, posebna pozornost energetici i novim mogućnostima za Hrvatsku unutar Europske unije. Jasno je da ne mogu postati samo ciljevi i želje. U programu će biti snažno naznačeni instrumenti i politike kojima će se to ostvariti. To znači da program pozicionira fiskalnu politiku kao stabilnu i poticajnu, a poreznu upravu kao državnu službu koja naplaćuje poreze, ali u prvom redu savjetuje porezne obveznike kako da se lakše snađu u šumi propisa. To je temeljna promjena filozofije koju su provele sve uspješne ekonomije. Poreznik nije u prvom redu žanar, nego onaj koji pomaže u poštivanju poreznih obveza. Tek ako se poduzetnik ne ponaša po propisima, slijede kazne. Propisi, a poglavito porezni, moraju biti postojani. Mi ih mijenjamo najmanje jednom godišnje, a nekad čak i unazad. Nema tog biznisa koji s tim može računati i dalje želi ulagati. Ali ne samo porezna uprava. Cijela naša administracija na svim razinama mora biti učinkovitija i prijateljska prema ulagačima i poduzetnicima, te u njima vidjeti prijatelje i saveznike, a ne protivnike i opasnosti. Pa zar moramo prema Doing Business listi Svjetske banke biti na 178. mjestu od 189 država po izdavanju građevinskih dozvola, na primjer. Ispred nas je i većina afričkih država, bez uvrede njima, naravno. Naš program pretpostavlja aktivnu ulogu Središnje banke, ne samo u svojoj osnovnoj funkciji, stabilnosti cijena, nego i onoj drugoj i kompleksnoj funkciji za koju vidimo da tako uspješno se ostvaruje Središnje banke u današnjem vremenu i okolnostima u svijetu oko nas, od SAD-a do pojedinih europskih država i Europske Središnje banke. To je aktivan angažman niza mjera i politika u funkciji prevladavanja krize i poticaja gospodarskog rasta. Da se ovoj prilici podsjetim, Zakon o Hrvatskoj narodnoj banci predviđa obavezu aktivne potpore gospodarskoj politici Republike Hrvatske. Jer nije se dovoljno baviti samo posljedicama problema, a ne sprječavati uzroke njihova nastajanja. I te kako smo svjesni i suosjećamo sa sudbinom ljudi vezanih uz korištenje kredita u švicarskim francima ili onih koji su zbog gubitka zaposlenja ili ukupnog osiromašenja ostali bez prihoda i tako postali predmet ovrhe. Naš program zahtjeva aktivan dijalog i suradnju vlade s predstavnicima iz gospodarstva, HUP-a, HGK, kao i obrtničkom komorom, ali isto tako i suradnje sa svijetom rada, što znači sindikatima iz realnog i javnog sektora.
Hrvatska godinama ima sve potrebne platforme za dijalog i sa poduzetnicima i sindikatima i akademskom zajednicom. Ali se te platforme, poput Gospodarsko-socijalnog vijeća ili Nacionalnog vijeća za konkurentnost, nimalo ili zanemarivo koristi. Posebno od kada našom zemljom upravlja takozvana lijeva kukuriku vlada. Naš program sadržava na jednoj strani kratkoročne ciljeve. To znači, neophodno je i to hitno, smanjiti kaos i nered u gospodarstvu i društvu u cjelini, koji se često očituje u stalnom donošenju i ukidanju niza zakona i propisa, što je za prosječnog građanina i poduzetnika gotovo nemoguće sustavno pratiti, a kamoli provoditi. Neki možda nisu dobro razumjeli da posao vlade i ministra nije samo donošenje zakona, već i njihovo sustavno provođenje. No, osnovni je zadatak novog programa ostvariti i to nizom usklađenih politika i akcija dva temeljna cilja. Stvoriti uvjete i pozitivnu klimu za novo investiranje i razvoj poduzetništva bez kojeg gospodarski rast nije moguć. Tada i tako otpočeti ciklus novog produktivnog zapošljavanja, što je jedina istinska barijera iseljavanju mlade i obrazovane populacije, ali i ostvarivanja socijalne stabilnosti i sigurnosti hrvatskog društva u cjelini. Hrvatska mora razvijati i unaprijediti tržišno gospodarstvo, ali i skrbiti o socijalno ugroženim obiteljima i pojedincima i osigurati im pomoć kada zatrebaju. Sadašnja vlada odlučila sve ugrožene i one koji su izgubili nadu isporučiti našim prijateljima poput Njemačke, SAD-a ili čak daleke Australije. Ali to nije i ne smije biti smisao naše moderne države. Dovoljno nam je demografskih problema i bez iseljavanja mladih, najčešće visokoobrazovanih. U Hrvatskoj 2009. godine je bilo 1.500.000 zaposlenih, a danas ih ima manje od 1.300.000. U toj činjenici se očituje sva dubina krize koju trpimo već 6. godinu zaredom. Uvaženi gosti, panelisti, organizatori ove konferencije, Hrvatska treba nova radna mjesta. Za nova radna mjesta moramo ostvariti stope rasta iznad 4%, zašto su potrebne doista korijenite reforme. To je naš nacionalni prioritet. Za ostvarenje tog cilja pozivam na nacionalni konsenzus poslodavaca, sindikata i svih sastavnica vlasti, jer brzi oporavak koji čekamo već 6. godinu uz pravi program traži i nacionalno jedinstvo. Želim da ova današnja, u razdoblju od proteklih 15 mjeseci, već treća u nizu gospodarskih konferencija koju organizira Zaklada Hrvatskog državnog zavjeta, zajedno sa snažnim i relevantnim partnerima, postane još jedan putokaz za stvaranje drugačije Hrvatske u novom vremenu i s novom snagom. Naši su ciljevi jasni, kao i svrha naših postojanja u godinama koje su pred nama. Osigurati preporod hrvatskog gospodarstva, time osigurati bolji život svim našim građanima, te očuvati suverenitet moderne hrvatske države. I na kraju želim svima uspješan rad i zahvaljujem.